Pozdrav ljudi, dobrodošli u Pro Gaming i danas ćemo ponovno igrati mini igre. To će biti već peta epizoda mini igara. I ponovno igramo sa Hrvojem. Idemo. Dobro, nije zalagalo baš jako. Pogledajte lika što mi je napravio! Ne! Već sam mrtav, nevjerovatno. Da. Da vidimo gdje je Hrvoje. I Hrvoje je isto mrtav. Ovo nije bilo dobro. Išao sam znači iza lika i on je skakao ispred mene. Ja sam nekako uspjevao izbjeći da umrem, ali ipak na kraju sam umro. Evo još su 3 čovjeka ostala. Da vidimo. Još 2. Ko će pobijediti? Ovaj nema više gdje, gotovo je. Nikolaks. Idemo ljudi moji na drugu igru danas. Pa gdje si? Šišmiši. Kad će to početi? Evo još 60 sekundi. Moramo pričekat. Imaš vatru Hrvoje? Ne, moram kupiti. A para imam 776. Dobro, nemoj sad ništa kupiti zato što čak počinjemo. Idemo ljudi moji. Ima li Balkanaca? Da. To je ona mapa. Ne. Joj, kakav evo, jedan lik je već opao. Pazi Hrvoje, ne idi ispred mene. A živ sam. Ja isto, a ti? Da. Jesi. A rekao sam sad. Jao, ljudi, ovo je bilo jako blizu, ne! Pa kako sam već mrtav? Pa teško je, nema gdje, nema gdje, evo ja ovdje. Evo i Hrvoje je isto mrtav, opet. Mapa je grozna. Grozne mape. Kad će ovi dečki završiti? Sad će, brzo. I neko će tu biti mrtav za čas sigurno. Znao sam. Ovaj dečko je tu zapravo u jako dobrom položaju. Ali ovaj isto tako. Sad ćemo vidjeti. Ovaj je dijamanta. Ovaj je mrtav. Ne! Haker! To je haker ljudi moji. I izbacilo ga. I izbacili su ga sa servera. Mi smo negdje tamo pre Da. A ko bi ovdje mogu se živjeti ovdje? Nema biti. Još ćemo pati. Što bi biti? Što? Matija. Da. Idi vatre. Čekaj, vatre. Čekaj, sam malo. Idi vatre. Ovaj skin mi je poznat nekako. Mislim da sam tog već čovjeka vidio ovdje. Ovog tu, gledaj gdje sam ja. Tu sam. Ovoga tu. Čekaj da napišemo. Ima li Balkanaca? Ima. Ajde. Vi kod mene. Ajde, vi kod mene. Jesi. Vidiš? Ljudi, preplatite se
na moj kanal, nemojte. Bude moj kanal u opisu videa. Idemo ljudi, joj. Ova inače mapa uvijek laga na početku i to dosta. Ne. Evo ga opet. Laga. Je, laga. A, vidite kako laga, to ne znam zašto. Vidite da je to, vidite da je to ospice. One kocke igrao. A, mene ništa. Ne. Opali smo na drugi kat. Čovječe, to je nevjerovatno. Joj. Ja sam još na onome prvom. Ma, ja sam već na drugome. I ja ću opet jako u lavu, bolje da sam opet na drugi godin. Ja si odmah u lavu. Da. Evo ga, mrtav sam ja i bili smo negdje 6. 7. tu negdje. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Subscribeajte, pretplatite se, lajkajte sve i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!